Hi, I'm Dario, and in this video I will review rubber from the Chinese brand Doublefish. On my channel I already review a lot of different Chinese rubbers that could potentially be a replacement for DHS Hurricane 3, and the Polestar Pro is another one of them. As in my previous reviews, I will fill this table with data and ratings from 1 to 10 for each segment. If you want to compare it with other rubbers, check the description for a link to Google Sheets with data for all the rubbers I tested. I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Nisam baš upoznat s onim što nude iz Doublefisha i do prije ove gume jedino njihovo što sam isprobao su loptice. Polestar P ili Pro mi je inače preporučio jedan od subscribera i već dosta davno me zamolio za test. Evo sad je konačno došla na red. Idemo od osnovnih stvari kao uvijek. Ovdje na testu imam Doublefish Polestar P debljine spužve 2,1 mm u crnoj boji. Guma ima 94 grama s pakiranjem, neizrezana guma je 74 grama što iznosi 0,2473 grama po centimetru kvadratnom, a 49 grama ima guma rezana za Butterfly Fun and Don KLC s 3 sloja ljepila, jedno na drvu i 2 na gumi. Nakon što otvorite pakiranje, dočekava standardno zapakirani kineski tip gume s dvije zaštitne folije, jednom na topšitu i jednom na spužvi. Ispod folije na spužvi se nalazi tvornički naneseno ljepilo, što znači da je dovoljno samo nanijeti ljepilo na drvo i zalijepiti gumu bez nanošenja ljepila na spužvu gume. Kako uvijek testiram gume u istim uvjetima, tako sam onda i s ove gume skinuo to tvorničko ljepilo i zalijepio gumu na drvo identičnom metodom kao i kod svih drugih guma. Tvorničko ljepilo sam skinuo zbilja jako jednostavno u manje od pola minute. Ova guma se može nabaviti u crnoj i crvenoj boji, samo 2,1 mm debljini spužve, a možete birati tvrdoću spužve od 38, 39 ili 40. Ova ovdje je deklarirana kao 40 stupnjeva, a mjerenje sa šorodurometrom izmjerio sam od 55 do 58,5 stupnjeva tvrdoće, što je do sad najveća razlika s kojom sam se susreo na jednoj gumi. Jasno je da je ova guma tvornički bustirana i pretpostavljam da je do ovakvih razlika tvrdoće spužve na određenim mjestima došlo jer nije ravnomjerno nanesen booster po cijeloj spužvi. Ovo ne mora biti slučaj kod drugih primjeraka ove gume, već je to možda samo slučaj kod ove primjerka, ali tako je kako je. Ovo će očito utjecati na osjećaj igri, jer ovisi s kojim dijelom gume ćemo udariti lopticu, tako će se i guma drugačije ponašati. Ovaj problem inače možete sami ispraviti i kasnije ću vam pokazati kako, ali za sad ćemo sve testove odraditi s ovom gumom kako je došla, bez ikakvih preinaka. S obzirom da se radi o kineskom tipu gume, prvo ćemo pogledati moj standardni test ljepljivosti i kako loptica odskače od gume. Kako su već krenule ljetne vrućine i sve manje ljudi je u dvoranama, odradio sam jedan trening s ovom gumom i nakon jednog treninga se zaputio na turnir u Zagreb, 100 km u jednom smjeru i 100 km u povratu kako bih napravio test ove gume u realnim uvjetima.
tako da ću vam za većinu elemenata pokazati isječke smećeva s turnira. Krenimo od servisa. Guma je dosta dobra za servis jer zbog ljepljivosti topšita možete proizvesti dosta rotacije, ali ne kao s bolje ljepljivim kineskim gumama. U početku sam se malo mučio s duljinom servisa. Ako bih zadao više rotacije, teško mi bilo takav servis staviti kratko, a onda kad bih odservirao kratko, nije bilo dovoljno rotacije. Uspio sam se kasnije malo prilagoditi, ali s nekim drugim gumama mi je to puno lakše izvesti. Sfere su bez obzira na spomenuto jako dobre, što ćete vidjeti u sljedećih nekoliko isječaka. Za povrat servisa je guma također jako dobra. Svaku dužu lopticu je lako napasti, a kratku lopticu možete lako iskontrolirati. Mali problem predstavljaju poluduge serve, jer mi kod kraćih pokreta iznad stola nedostaje gripa na gumi, a s obzirom da je spužva dosta tvrda, teško je s kratkim pokretom aktivirati spužvu. Pogledajte i nekoliko prijema servisa. Kao što ste mogli vidjeti i kod ovih isječaka za prijem servisa, kratka igra je jedna od boljih strana ove gume. Iako guma nije pretjerano ljepljiva, za kratku igru je jako dobra. Evo još par isječaka koji nisu samo kod prijema servisa. Većina guma koja je dobra u kratkoj igri nije baš najbolja u igri dalje od stola i obratno. No mogu reći da me ova guma doista iznenadila u igri dalje od stola. Nije vrhunska, ali je puno bolja od onoga što sam očekivao. Ima dovoljno brzine i spina za završiti poen kad ste dalje od stola. Kut izbačaja loptice nije previsok, tako da loptica još brže dođe na drugu stranu. Evo kako to izgleda u 4-5 poena kad se nađete dalje od stola.
Količina spina koju guma može kreirati je dosta velika, što ćete vidjeti kasnije u isjecima iz mečeva, ali za početak pogledajte kako to izgleda u mom standardnom testu kad je povratna počla postavljena vertikalno, kao da protivnik ovako drži reket prilikom blokiranja spina koji dolazi od ove gume. Guma je dosta brza, ali opet ne prebrza i jednostavno je za kontrolirati. Kad trebate brzinu, dobijete brzinu, a kad trebate odigrati kontroliran udarac, to je također moguće bez problema. Kontraspin je dobar, ali s obzirom na karakteristike gume mislio sam da će kontraspin biti bolji, ali u nekim trenucima guma kao da nema dovoljno gripa da uhvati lopticu i prebaci je preko mrežice. Na početku videa ste vidjeli da je tvrdoća spužve dosta različita na različitim mjestima spužve, pa mislim da to kod kontraspina najviše dolazi do izražaja. To može biti i do moje tehnike, jer za sve ostale vrste udaraca većinom uvijek udaram s istim dijelom reketa. Kod podizanja rezane loptice ili spina udaram uvijek s ovim gornjim dijelom, kod ravnih udaraca i bloka malo više prema sredini, ali kod kontraspina to varira, nekad s jednim dijelom, nekad s drugim i onda zbog različite tvrdoće spužve na tim dijelovima gume ne mogu imati konstantu. Pogledajmo sad isječke iz igre i obratite pažnju na brzinu gume i spin igru. Za flip je guma ok, ali ništa posebno. Bila bi još bolja kad bi se loptica malo duže zadržala na gumi, jer bih s time dobio dodatnu sigurnost kod ove vrste udaraca. Mislim da bi 3.9, a pogotovo varijanta spužve tvrdoće 308 bila puno bolje za flip. Za ravne udarce, odnosno drive, je guma bolja od puno guma ovog tipa.
ako uspoređujemo s Hurricaneom, onda je Polestar dosta bolja u tom segmentu. Kontrola kod aktivnog i pasivnog bloka je također jako dobra. Guma kod dosta vrsta udaraca proizvodi jako zvonki zvuk, a prilikom ovih vrsta udaraca je on još izraženiji. Tako da s ovim zvukom možete i malo zavarati protivnika koji će misliti da će loptica doći puno brže nego što je to zapravo slučaj. Čak nekoliko igrača na turniru me pitalo kakav je to zvuk, kao da igramo s lopticom od stakla i da se čuje kao da prilikom svakog udarca loptica pukne. Na kameri se to toliko ne primijeti, ali tokom igre se dosta dobro čuje. Evo još nekoliko isječaka iz mečeva. Pažnju obratite na ravne udarce i na blok. Za kraj, zaključak. Ova guma je jako dobra kod servisa i prijema servisa, kratkoj igri, kreiranju spina, ali također i iznenađujuće dobra u bloku i ravnim udarcima. Tvornički je dosta jako boostirana i nije ju potrebno dodatno tunirati, barem ne tako dugo dok tvornički booster ne islapi. Ono što me kod nje najviše zasmetalo je nedosljednost, a mislim da je to posljedica onog problema koji sam vam pokazao na početku videa, gdje se vidi da je spužva na različitim mjestima različito tvrdoćem. Onda vam se dogodi u meču da odigrate sve kao i udarac prije, ali guma drugačije reagira i loptica se potpuno drugačije odbije. Evo primjer gdje je na lagan spin protivnika ja sa kontraspinom pogodim u svoju polovicu stola. Mislim da sam u ovom slučaju sve dobro odigrao, postavljanje, pokret, kut rekreta, a loptica je završila u mojoj polovici stola kao kod početnika koji se prvi put susretne s rotacijom. Naravno da je to onda frustrirajuće. Tako da sam ponovo uzeo durometar, izmjerio po svim dijelovima gume tvrdoću i tamo gdje je guma bila tvrđa sam stavio više boostera, a tamo gdje je bila mekša sam stavio manje. To sam napravio s jednim slojem i jako malo boostera.
pa kad se sve dobro posušilo, ponovno sam izmjerio tvrdoću i onda ponovio postupak s još jednim slojem, tako da dobijem što izjednačeniju spužvu po cijeloj površini. Kod nove gume je bilo 3,5 stupnja razlike od mjesta do mjesta. Sad sam to smanjio na maksimalno 1 stupanj i guma sad ima bolji osjećaj u igri. Nažalost, ovo ne može svatko napraviti jer nema svatko durometar za mjerenje tvrdoće, niti ima živaca provesti nekoliko dana bustiranja i mjerenja. Tako da je ovaj problem moguće i riješiti, ali ga ne mogu svi riješiti. Ovo je možda bio problem samo kod ovog primjerka, ali bez obzira na to guma je vrhunska. Nakon bustiranja sam gumu ponovo zalijepio na drvo i sad više nije bilo takvih problema. Nemam ni jednu snimku nakon bustanja, ali mislim da ni nema potrebe jer puno toga sam prikazao. Vidjeli ste dosta dobrih poena s ovom gumom prije bustiranja, a i rezultat nije tako loš s obzirom da sam odradio samo jedan trening s njom i odmah nakon toga otišao na turnir na kojem sam odigrao 7 mečeva sa skorom od 6 pobjeda i 1 porazom. Prije kraja i u ovom videu ćemo nastaviti dalje s nagradnim igrama. Iz prošlog videa recenzije Victas guma V15 Sticky i V15 Extra ostalo je još nekoliko dana do završetka nagradne igre za ovu Yasaka torbu. U ovom videu ponovno ista pravila. Potrebno je u komentarima napisati svoje ime i mjesto od kud dolazite. Možete naravno komentirati što god želite, ali u nagradnu igru ulaze oni komentari koji imaju ime i mjesto iz Hrvatske, dok prezime nije potrebno navesti. Nagradna igra traje mjesec dana od objave videa, a dobitnik će dobiti upravo ovu gumu koju sam recenzirao. To je bilo to što se tiče recenzije Double Fish Postal P. Kako ne bi propustili neke od sljedećih videa i nove nagradne igre, pretplatite se na kanal, ali također lajkajte i šerajte video. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.